Danas ćemo o zabavnoj stvari, o plaćanju poreza, pa svima vama kojima krv rado vrlo brzo uzavrije, pripremite i neku tabletu ili napitak za smirenje. Možda će vam zatrebati. Moje ime je Darko Novak, a ovo je puno tražena tema i već ste me 1000 puta bili molili da snimim video na temu prijave i plaćanje poreza na kripto ili općenito na dobit ostvarenu od investiranja, pa sam stoga ovaj današnji video odlučio posvetiti baš upravo tome. Jer imam i sam žgaravicu i povišenu temperaturu zbog plaćanja poreza na dobit koju smo ostvarili u poslovanju sa Zetramont kompanijom, koja je sponsor ovog kanala, kao što već dobro znate svi vi koji me pratite. Zetramont je firma koju vodim s partnerom, a nudimo uslugu postavljanja umjetnih travnjaka i umjetnog zelenila s kvalitetnom zaštitom od pogleda, gdje vam pomažemo u kreiranju svojih malih zelenih oaza. Ali idemo mi na onaj dio s porezom i ništa nije strašno ni komplicirano kako to većina voli misliti, ali ipak puno toga je nejasno i nedorečeno, gdje vam ni sami zaposlenici u poreznim institucijama ne znaju dati jasan odgovor. A jebi ga, to se stalno mijenja. Tu mislim prije svega o kombinacijama koje su moguće u kripto svijetu i digitalnom posjedovanju imovina, koje je moguće unovčiti na razne načine i to baš nikome još nije sve onako jasno. Stvari poput ako plaćam sa svojom crypto.com karticom, na primjer u trgovini, jer tu se može odabrati s nekim plaćanje u kripto, ali i u stablecoinima, ali da ne kompliciram. Ideš iz Bitcoina, na primjer, u stablecoin USDC, to je prema poreznom zakonu promjena iz digitalno, to jest iz kripta u kripto, i onda s tim USDC-om peglaš, a kad peglaš proizvod ima je svoj PDV i na računu je vidljivo da si ga platio, pa smatram da na takve troškove ne bi i ne moraš plaćati kasnije još i porez na ostvarenu dobit. Ali oprez, ja nisam financijski savjetnik niti porezni radnik, pa uzmi neke od ovih stvari iz videa sa zadrškom i odradi i ti svoj posao, pa ako nađeš nešto što je netočno, dolje ima sekcija s komentarima i molim te podijeli svoje znanje i iskustvo s nama kako bi ljudi bili bolje i točnije informirani. Jer znanje je potencijal, a primjena tog znanja je moć. Jer nama je svima ovdje cilj ne utaja poreza, već izbjegavanje plaćanja istog. Stoga mi je i cilj čim prije otvoriti na ime firme eToro račun i crypto.com račun, kako bi iste stvari iz privatnog života počeo primjenjivati i u poslovnom svijetu. Ali tu sam još i moram još puno toga naučiti, istražiti i saznat. I kad saznam, istražim i naučim, podijelit ću to i s vama, jer sam siguran da ima i poduzetnika koji gledaju pa će od tih informacija imati i koristi. Tako da baci ove stvari koje idu sad na slikama. Ajmo sad redom. Porez u Hrvatskoj ne morate platiti na ostvarenu dobit ako ste držali svoj kripto dulje od 2 godine ili ako je kapitalni gubitak u nečemu veći od dobitka u drugim stvarima. Ponavljam, svi vi koji kupujete i držite 2 godine i po isteku te 2 godine odete i prodate svoj coin ili CRO token i vadite lovo van, ne morate na ostvarenu dobit platiti porez. Eto vidite, nije bilo uopće komplicirano, čak što više. Ono što propovijedam i prakticiram u većini slučajeva je investiranje na dugoročne staze bez trejdanja. To ćete nagraditi, ne samo s vjerojatnom dobiti na svoj ulog, već ćete i država nagraditi tako što nećeš morati platiti porez. Razmislite malo ovdje o tome, u kakve projekte se ulaže na dugoročno, pa u projekte u koje vjerujete.
i za koje znate da imaju primjen, da se koriste, da je tim odličan, da je zajednica velika, da imaju svijetlu budućnost. Dakle, vi sa svojim kapitalom podupirete nešto što ima smisla i budućnost, pa je stoga i poželjno da takvim ljudima dajete svoj novac kako bi oni mogli nešto stvoriti. A potom svi vi zajedno imate od toga koristi i nagradu u obliku dobiti. Smisleno, zar ne? A sve ovo drugo, špekulantsko, na dan, dva ili tjedan, s hajpovima i obećanjima koja su ludom radovanja, to su pump and dump skimovi i ponzi sheme koje samo neke obogate, ako. Jer kad poplatiš gomilu fijeva ili ti ga naknada, a potom i poreze i prireze ili kako god to maćeha zvala, samo da bi bilo legalno, jer porez na porez nije, on je protuzakonit i ima se osnova za dobre odštete. Tad ti na kraju ostane možda i manje no što si želio. Namjerno sam krenuo prvo s ovim iznesenim činjenicama jer kako god sad ovo vama zvučalo, ali Hrvatska je za sad još uvijek jako dobro mjesto za investitore, ulagače i špekulante. Jer kod nas ne postoji porez na kapitalnu dobit za dugoročne investicije i Hrvatska je sigurno jedna od najpovoljnijih država za investiranje i šteta je ne iskoristiti ovu činjenicu za osobni financijski boljitak, rast, kako god to hoćeš zvati. Kad sve to čujem i onda pogledam neke od statistika kako države poput Njemačke, Danske, Švedske, Nizozemske imaju puno veći omjer osoba koje investiraju s obzirom na broj stanovnika, pa čak i u pasivne oblike poput ETF-ova, onaj VU od Vanguarda o kojem vam stalno tu zjevam od nas Hrvata, a mi ako to držimo dulje od 2 godine ne moramo platiti porez, dok ovi, da, države koje sam nabrojio, i da drže 50 godina po vađanju dobiti, budu nagrađeni s 20 pa čak i do 30% poreza koje moraju platiti na ostvarenu dobit. Ti u Hrvatskoj ne moraš. Sad stvarno ne znam što bi vam rekao drugo, doli, hajde barem iskoristi to sad kad još traje, jer možda se neko u našoj vladi opameti pa ti makne to pravo od 2 godine. Iz 12% ode na 20-30% kao i kod ovih pobrojenih. A da ni ne spomenem Ameriku i neke druge boleštine koje imaju čak porezi na neostvarenu dobit. Da, dobro si čuo. Držiš Bitcoin i niš nisi prodal, nit si trgoval, a platit ćeš porez. A uz to oni imaju i zakon protiv wash sale, kaj je u biti prodaja udjela koji ostvaruje gubitak u tekućoj godini, na primjer 30.12. prodate Teslu s gubitkom, a 2.1. je odmah kupite natrag kako bi si umanjili porez na nečem drugom. To je glavni razlog zašto bi svoju tvrtku Zetramont htio što je prije moguće ugurati u eToro servis, a to je za neke druge videe. Ovdje samo želim reći da sad, drugi puta, kad kreneš po svojoj državi kako je ovakva ili onakva, sjeti se da imaš jedne od najboljih autocesta u Europi, količinu otoka i mora koje pola svijeta samo može sanjat i trofeje, ali ne bilo kakve, već prva 3 mjesta na svijetu iz gotovo svakog sporta koji nešto vrijedi, a da o broju aerodroma ni ne krenem pričat, i kao trešnju na vrh, povoljan porez za ulaganje. I zato, tišina. Ali onda opet, možda to i treba napraviti država, jer će onda ljudi iz inata početi ulagati baš, kao što i sad na vrhu kupuju Bitcoin, a pri dnu ga ne žele ni pomirisat. Ajmo redom. U Hrvatskoj plaćate kao investitor 2 poreza. Porez na kapitalnu dobit i na dividendu. I sad u 2024. godini oba ta poreza iznose 12%. A onaj famozni porez po imenu prirez, što je zapravo porez na porez, to smo maknuli. Porez na kapitalnu dobit je porez koji država primjenjuje pri prodaji bilo kakve vrijednosnice, bilo to kripto, dionica, neka roba, ali ne i zlata, people, ne i zlata.
To je još jedna od lijepih poreznih rupa u državi, jer ima mjesta poput centarzlata.com gdje možete svoj kripto zamijeniti za zlato, a potom prodati zlato za keš. I evo ti oblik izbjegavanja plaćanja poreza. Da, bit će naknade, to je spread između prodajne i kupovne cijene zlata, ali imaš tu cijelu Europu na dlanu, pa odi i potraži dobro arbitražu ili ti ga kupi tamo gdje je jeftinije i odi prodaj onamo gdje je skuplje. Ako ste ulagali i ostvarili dobit na svoj ulog i isplatili ste si tu dobit na svoj bankovni račun, vi ste u Republici Hrvatskoj dužni, dakle, platiti porez na ostvarenu dobit i on je 12%. Onda je država još toliko dobra pa ti da vremena da sam sebe prijaviš do kraja veljače i kreneš s izračunavanjem. Dakle, kupili ste Bitcoin za 500 eura i porasao vam je puta 2 i sad prodajete i isplaćujete 1000 eura na svoj tekući račun. Vi ste dužni na ovih 500 eura ostvarene dobiti platiti 60 eura poreza. 12%. Sad, ako imate kakav gubitak, na primjer kockali ste s nekim pasim coinom i prodali ga s gubitkom od 30 eura, to odbijete od tih 60 i ostane vam 30 eura koji morate prijaviti. Ima i limit zarade koji ne morate prijavljivati, a to je oko 18 eura. Pa ako ste negdje uspjeli uzeti samo tih 18 eura, možete ih slobodno isplatiti i ne morate plaćati nikakav porez. Ali ne moraš to sve raditi sam. Postoje ti već jako dobre i čak štoviše pregršt online aplikacija za to. A danas ću predstaviti tri takve koje ja koristim i ne toliko radi prijave poreza, to jest izračuna, već radi puno dobrih dodatnih značajki koje posjeduju. Jedna od najboljih je i portfolio tracker, praćenje vašeg portfolija. Dobro je i to što su sve tri freeware. Do određene točke su servisi besplatni, pa na kraju ako budete zadovoljni s jednim od tri ponuđena, to jest s nekom od njegovih dodatnih značajki, nisu ni toliko skupi da bi ih se koristilo. Neću danas ovdje pokazivati spajanje s mjenjačnicama niti walletima, to ide poseban video. Tu ću ih samo na brzinu predstaviti. Neću pričati ni o plaćanju poreza na dividendu jer je malo kompliciranije, jer idu svi oni glupi financijski termini kao FIFO, LIFO, HIFO, smiješne kratice, ali vrlo jednostavno zapamtiti. FIFO vam na primjer znači first in, first out. To je zapravo za nas većinu i prvi odabir, a predstavlja opciju da se pri predaji udjela prvo prodaju udjeli koje ste prve i kupili. Dakle, tu sad ide zabava objasniti sam sebi što to zapravo je i koje su mi najbolje opcije za koristiti od tih FIFA, IFA, LIFA gluposti. Ali tu je i jedna bitna razlika koju odmah napominjem. Ako ubirete dividendu, na njih se ne primjenjuje zakon od 2 godine. Za dividendu plaćate obavezno porez državi, bez obzira držali taj novac na računu ili isplaćivali odmah. I zato ti servisi. Sad, mnogi od nas to još uvijek ne trebaju, ali ko zna, možda se među nama krije novi kripto milijunaš kojem će ovo dobro doći, kako bi zadržao svoju lovu, a ne da mu država uzme jer nije platio porez i onda ga još za primjer drugima strpa na odmor u glinu na 5 godina. Ako bude tko htio da napravim detaljni video o plaćanju poreza na kapitalnu dobit i na dividendu s izračunima, međusobnim razlikama, koje obrasce pri popunjavanju koristiti, gdje ih naći, piši u komentare i odrađujem. Danas ovdje je striktno samo za kripto i prije predstavljanja ovih tri servisa ponovimo gradivo. Mi koji želimo izbjeći plaćanje poreza moramo srediti neku kripto karticu. Moja preporuka ti je Crypto.com servis. Imaš tu u kutu gore i link gdje možeš saznati sve o tom servisu, kako ga postaviti, kako se koristiti karticom i ostalo. I onda tom karticom plaćamo proizvode i robu po dućanima, pa na taj način plaćamo porez i ne prijavljamo to što smo zapravo likvidirali kroz potrošnju. Potom ide čekanje od 2 godine. Dakle, kupi Bitcoin kad je nisko, zamijeni ga za stablecoin USDC, na primjer, ako misliš da si dosta zaradio jer smatraš da će pasti,
jer ta zamjena u USDC stablecoin je zamjena kripta za kripto i to se ne računa kao ostvarenje dobiti, pa možeš čekati i USDC-u da prođu te 2 godine. Ali isto tako možeš opet i ući u BTC ili ti ga Bitcoin ako dođe na cijenu koju si čekao. I treće, odi ako je sila zamijeni Bitcoin za zlato na centar zlata.com ili Aurodomus firmi i prodaj zlato. A sad idemo na servise. Prvi i najjednostavniji, ali i s najmanje mogućnosti je CoinTracker. S linkom ispod videa dobiš i $10 kojih možeš potrošiti na izradu poreznog izvješća. Tu će se sad stvari naplaćivati po transakcijama, to jest svi će imati limit koliko tradeva ćete moći odraditi u free verzijama, ali svakom početniku s par coina i tokena na 2-3 walleta ili mjenjačnica ovo će biti više no dovoljno. Super mi je ovdje naravno uz dashboard koji je ujedno portfolio tracker, pa link gdje možeš pogledati sve transakcije i wallet link gdje to sve skupa možete i pojedinačno za svaki wallet. Tu mi je super opcija spam centar gdje ti izlistaju one NFT gluposti koje su u biti prijevare. Mislim, nije 100% sigurno da je prijevara, ali barem ti daju početnu točku za istraživanje. Drugi app je Coinly. To mi je jako draga aplikacija jer ima jako pregledan tracking portfolija, ali i daju vam $20 ako pokoristite link ispod koje potom možete iskoristiti kako bi si platili izvještaj. Naravno, ako ga trebate za ovu godinu, ako ne, ostavi tih $20 za drugu ili koju god već budeš trebao. Coinly ima puno više besplatnih transakcija i kao što sam rekao, preglednije i ljepše izveden dashboard. Barem je meni sve onako nekako preglednije. A za razliku od CoinTrackera, tu možeš besplatno pregledavati svoj učinak ili ti ga performanse, jesi li bio u plusu ili minusu za određeno razdoblje u određenom servisu ili walletu. Vidiš si i svoje NFT-eve ako ih imaš, a tu je i gratis optimizacija poreza. Ali to je itak više za one koji trguju i imaju transakcija da se smrzneš. Uglavnom, uzmi tih $20 i ako si ispod 100 transakcija za koje trebaš izračun za porez, dobro će ti doći. A sad pogledajte i za one koji tradaju, pa imaju brdo tih transakcija i povrh toga još i stejkanje i earn i sve što generira dobit kroz DeFi i ostalo. Skupi se toga, pa onda dok imaš na primjer dobit od 800 eura na preko 4000 transakcija i skužiš da ti je samo izračun poreza, ono, nekih 700 eura, mislim, sad možeš ti sve to sam i ne trebaš ti nikog. A onda isto tako, tko veli da moraš prijaviti sve te tvoje igranke. I sad idemo na creme de la creme, a to je Coin Tracking Info. Ovo je ljepotica. Dijamant. Tu nema čeg nema. Ovo je one stop mjesto za tradera, investitora. Ima pregršt alata u koje sad neću ulaziti jer ide jedan cijeli video posvećen samo tom servisu. Dovoljno je znati da je meni to mjesto na kojem dobivam gotovo sve svoje informacije o kriptu, jer da na brzinu bacite samo oko na izvještaje koje ovdje možete dobiti na osnovu svog tradanja, to jest kupnje, hodlanja, poput informacije o prosječnoj nabavnoj cijeni. A o drugim alatima da i ne pričam. CoinChart gdje možete i vidjeti vizualno predočeno kad si kupio, a kad si i po koliko prodao. Ovaj alat, ovaj servis je neizmjerno dobar i kvalitetan. Tu je i partner benefit, dodatak gdje ti nude vrhunske partnerske benefite za druge servise, mjenjačnice i alate. Sve u svemu brutalno dobro. Naravno da imaju aplikaciju, nisam ni sumnjao, jer sve što je made in Germany, tim je iz Minhena, je top. I ako koristiš link ispod imaš 10% popusta na kupnju i sad ono najluđe imaju opciju lifetime. Iskoristi to dok traje jer ko zna kad misle to izgas. I kao uvijek, na kraju videa rezerviranje samo za knjige. I to Audible verzije kako bi ih mogao odslušati dok se voziš na posao. Audible je Amazon servis čiji app pa i jedna knjiga po izboru budu ti besplatni.
Epi je onako free. Knjiga koju dobiš je free samo ako po prvi puta skidaš aplikaciju, a nakon toga sljedeći mjesec plaćaš oko $14 mjesečno, ali sa svakom tom uplatom dobiš knjigu gratis, po odabiru. Dakle, svaki mjesec knjiga nova, koju god poželiš. Imaš i opciju u kojoj možeš pauzirati svake godine pretplatu na puna 3 mjeseca. Ono, ljeti kad ne stigneš čitati. Ali Epi knjige su ti i dalje dostupne. Hoću u biti reći da se isplati, jer investiranje u samoga sebe i svoj rast je najisplativija investicija. Do nekog drugog videa, ostanite mi zdravi. I ain't here for the money, I ain't here for the fame.